Posljednje obilne padavine mještanima Poljica Donjeg donijeli su probleme sa isporukom pitke vode iz mjesnog vodovoda. Izvorište i pumparnica koju su mještani uredili uglavnom iz vlastitih prihoda, već godinama plavi neregulisan odvod oborinskih voda, a koje vode uskim otvorom ispod regionalnog puta. Mi smo radili što tiče izvorišta, evo ima primjer, vidi se kanale, most, ogradili sve, međutim ovaj propust ovdje što je put regionalni, svake godine, prošle godine i 2014. imali smo 100 ljudi zaraženi od te vode. Sad je opet evo 27. ovog mjeseca, 24. kako je bi. Došlo do potapanja opet pumparnice, sad voda nije za piće momentalno. Samo je razlog taj ovaj dio, vidite da ne može proći voda, cijev je 800. prilike začepljena. Svoj problem pokušali su riješiti i sa direkcijom regionalnih cesta Tuzlanskog kantona, koja je inače nadležna za sporni dio ceste ispod kojeg bi se morao proširiti otvor kako bi mogao primiti veću zapreminu vode kod obilnih padavina. Mi smo 2018. slali zahtjev, oni su izlazili komisija iz Tuzla puteva, međutim rekli su da nema potrebe ništa raditi. Evo sad se opet desio slučaj, znači da se mora nešto raditi. Ukoliko se nadležni ozbiljnije ne zabave njihovim problemom, u narednom periodu najavljuju blokadu ovog dijela puta, koji je od iznimnog značaja za privredu i industriju, obzirom da njim svakodnevno saobraća veliki broj vozila, među kojima je i najviše teretnih. A najgora stvar što mi, ako bude na kraju krajeva, moramo blokirati put za živince, je mjesto na 600 priključaka ima vode, a plus ima podva domaćinstva u jednoj kući, znači tu je preko 700 potrošača vode i sad ljudi ne piju vodu, a vode i šteta, evo potok iđe voda, ima vode, a ne smijemo piti. Znači tu je sad mala aljkavost, do koga do nas nije, mi ja da smijem kao mjesto predsjednik, mi bi sad rasikli asfalt i mi bi ustavili cijevi. Evo mosta, mi smo radili most, a međutim mi se ne smijemo da petljamo tuđe stvari, tu je regionalni put, znači ima zakon, ima neke pravilo i zato sad moramo nešto vidjeti da se, eto, u krajnjem slučaju bit će put blokiran, što najgori slučaj. Problem plavljenja ovog dijela je višegodišnji, a da bi izbjegli opasnost koja ih je zadesila 2014. kada je veliki broj mještana konzumirao kontaminiranu vodu, ovoga puta brzom reakcijom obustavljen je rad pumpi kako nečista voda ne bi ušla u sistem. I moram da ne bi došlo do trovanja ljudi, kao što je desilo 2014. i 100 ljudi je bilo, pa eto onaj prošli predsjednik kad bi on je platio neku kaznu zbog toga, iako nije bio kriv ništa. Evo šta sam ja sad kriv što ne može voda proći, nije niko kriv. Znači ovo jednostavno napraviti, evo jednostavno, 2 metra rasječka asfalta, postaviti most, napraviti, riješen problem. Međutim sad, kad će biti, ali neće, a poslije Bajrama 100% se put blokira, ako ne bude urađeno. Pored rezervara, padavine su ugrozile i okolne stambene objekte kao i firmu Menadžer, čiji pogoni su više puta također bili poplavljeni. Iz vijeća mjesne zajednice napominju da su se obraćali i općini Lukavac, iako ovo nije njihova nadležnost, kao i službi civilne zaštite gdje im je obećana pomoć, a zahtjev je ponovo upućen i prema direkciji cesta od koje očekuju hitnu reakciju. U suprotnom, blokada puta R471 Lukavac-Vijenac-Banovići bit će neminovna.